Hoćemo odmah gore pakete iznijeti. Gdje si se nade? Ima li se najda ovo? Ovo sad kad se vidi ovog sredići, evo ga. Moram se vidjeti, to je gdje si se najde? Kako si? Dobar. Jesam, bre oblija malo. A u jesam se sredio. Dobar si. Jesam ti, kako si? O, još ima i srvinka ovdje ljudi. Gdje si? Gdje si? Gdje si radi? Ajde tam čovjek. Idi ga. Kako je? Gdje si? Dobro. Dobro, valja nam to. Ide. O, vidi naše muftije. Dobro našo, Bane Baricula. O, razvila Bane Baricula. Jesi, brate, kakav si li? Dobro, najbolji sam. Ja, prema ne smestiš. Kakaj je stvar? Ide ovom senci. Ja, bare bare ima, ću nas imamo, šta imamo, brate? Udebljio nam se. Ajmo, ajmo. Kako ćemo? Kako ćemo? Hoćemo ovo, da. Hoćemo knjiga. Ajmo, da. Neće ovdje, gledi, gledi. I oni su živa bića, a da budemo iskreni, oni su ljudska bića i kao takvi imaju potrebu za brigom, pažnjom, empatijom. Nešto čega mnogi od njih nisu nikada imali. Pronašli smo ih u prihvatnom centru Duje. Prihvatni centar Duje već 19 godina predstavlja siguran dom za najugroženije kategorije našeg društva i jedan je od najvećih projekata Međunarodnog fonda solidarnosti Emaus. Nalazi se u opštini Doboj Istok, na zapadnom dijelu Tuzlanskog kantona. U ovom centru trenutno se nalazi preko 450 korisnika različitih i socio-zdravstvenih patologija sa područja cijele BiH, uglavnom smještenih posredstvom nadležnih centara za socijalni rad. Aha, ručni rad. A i umjetnička djela sva? Sve dijela štićenika. U ovom centru se nalazi gotovo 50 štićenika sa područja Srebrenika. Da još uvijek postoje dobri ljudi, činjenica je da smo danas upravo ovdje sa njima. Došli smo da obiđemo naše sugrađane i mnoge od njih obradujemo prelijepim poklon paketima, lijepim riječima, pažnjom, željama i empatijom. Pa eto malo da vidimo kako ste, šta radite, moram se, pa da i vi tam dođete opet malo da... Ako mu... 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 Ima mi kjavira, kje što više? Dobro, dobro. Dobro, dobro je, kak ste? Evo ovdje slika. Sjeri,
Tu je enciklopedija. Ja. Ostavio se doma. Ja sam ovdje sam od prilike najstariji. Pogodio. Tak vidi ja na moj stari. Ja ponio stolice, nisam vidio da ima stolice. Da ima mati, da ponavljati stari. Nisam ga vidio, ali eto, vidiš. Evo, mi smo došli malo da vas kao naše sugrađane vidimo, ja da vidimo vidim. Kako ste, da vidimo slušate, hoćete li se brzo vraćati u čaršiju. Vidim da ste uglavnom svi dobro. Dobro. Dobro, jel da? To mi je drago. Evo malo ovdje imamo, mi smo iz firme Herceg, imamo predstavnika i ovih boračkog udruženja. Ovdje donijeli smo vam malo neke paketiće, da vam Bajram čestitamo i da ako Bog da budete samo zdravi, prvo i živi normalno. Ja. Eto, ništa posebno ne bi vam pričao. A? Ne, ima upaljač. Za novu godinu more biti upaljača. Hoćemo i podijeliti ovo. Ja. Eto sad, oni će vama svaki po jedan paket dat. Pa vi malo, eto, da osjetite da je Bajram bio, da se malo mi brinemo za vas. I... Zdravi, živi, bili i dočekali puno Bajrama. Ako Bog da. Ma, kako će? Ne imam. A otišli se? Samo nam se udar. Hvala sam ja puno. Svi znate. Hvala Tako da
ostanite mi živi i zdravo i hvala vam na poklonima i neka ste živi i zdravo. Oni će vama, ima malo i neki Ekrem Umerović je poslao malo bajramskih kolača, oni će vama to kasnije podijeliti. Eto, mi bi išli. Hvala, zdravi živi. Moje ime je Elmedin Škrebo i pomoćnik sam direktora u udruženju Međunarodni forum solidarnosti Emaus. Vi se danas evo nalazite u našem najvećem kapacitetu, našeg najvećeg programa prihvatnog centra Duje. Povod vašeg dolaska je tradicionalna posjeta, ja bih rekao tradicionalna iz razloga što je već duži niz godina kako gospodin Suljo Herceg, dobro poznat čovjek na našem kraju, onaj, ne samo vašem Srebreniškom, dolazi u posjetu korisnicima centra Duje generalno, ali naravno prije svega onima koji dolaze sa područja Srebrenika i redovno po običaju obraduje naše korisnike sa različitim hedijama, novčanim sredstvima koja mi opet usmjerimo za potrebe aktivnosti sa našim korisnicima. Generalno kako bi njih dakle, obradovali na neki način, evo uz njegovu pomoć i svih onih koji prate njega i njegove društvene odgovorne aktivnosti. Kada je riječ evo, o našem prihvatnom centru Duje, da napomenemo da on danas broji 450 korisnika iz cijele Bosne i Hercegovine, naravno najviše sa područja Tuzlanskog kantona, a kada je riječ o Srebrenika, negdje oko 50 tih korisnika koji dolaze sa područja Srebrenika. Oni, vjerujte, svake godine, naučio ih je tako direktor Sulja da onaj, očekuju njega, naročito u dane Bajrama, tako je bilo evo, i ove godine i ako eventualno kasni koji dan oni pitaju će doći Sulja direktor ove godine da nas obraduje i tako dalje, tako da je to na neki način i njima određena radost i motiv da se bore u svom životu, da budu ovdje odgovorni korisnici, da i oni sami doprinose svome ozdravljenju i boljem stanju, a svako onaj ko na bilo koji drugi način pomogne njihov boravak ovdje, na neki način njihova porodica. Ja koristim priliku u svojim ime kolektiva MFS Emausa i naših uposlenika da se zahvalim gospodinu Sulji i da se zahvalim svima onima koji prate njega i njegove aktivnosti i evo koji obilaze naše korisnike. Evo ovu priliku zahvalio bi se firmi Herceg i Sulji Hercegu koji je evo obišao ovdje, ovdje ove naše sugrađane koji se nalaze u Dujama i među njima ima nekoliko demobilisanih boraca, znači Suljo je taj čovjek i Herceg koji su uvijek kako uz borce tako i sve građane. Evo još jednom bih se zahvalio njemu i svima onima koji posjete i pomognu ovim našim sugrađanima. Pa evo mi smo danas našli vremena da za ovaj Bajram posjetimo naše sugrađane koji svoje liječenje, ja bih rekao, obavljaju ovdje u ovoj humanitarnoj organizaciji u Dujama. Pozvao bi sve poduzetnike, sve ljude dobre volje da dođu i da vide i da daju svoj doprinos kako bi ova ustanova mogla unaprijediti svoj rad, svoje djelovanje. A rekao bi samo da je ovdje trenutno oko 40 štićenika i Srebrenika i mi kao građani smo sretni da oni ovdje imaju jako uspješno liječenje i vidjeli smo da su oni ovako ko preporođeni. Bili ste, obradovali ste štićenike, ovo naravno nije prvi put, ovo je već tradicija. Pa nije prvi put. Mi smo za sve štićenike neke poklone obezbijedili kao i za ustanovu neki skroman financijski doprinos. Ja se osjećam zaista zadovoljnim. Prvo se osjećam malo kad vidim ovdje uistinu da su i ovi ljudi zaliječeni, da su oni sretni, da oni ovdje obavljaju, odnosno vode svoj život. Za mnoge ste i sami kazali, izgledaju puno ljepše, izgledaju bolje, zdraviji. Pa jesam, oni su ovdje rehabilitovani, oni ovdje imaju staratelje koji su stručni, obrazovani za obavljanje ove djelatnosti
i zaista smo iznenađen kako oni to podnose i kako su zadovoljni u ovoj ustanovi. Vidjeli smo i sami, što se kaže, iz prve ruke njihove reakcije, obradovali su se, grle, pa, iskreno je to. Pa jes, baš iskreno, oni su uslovno bolesni, njima ne treba mnogo, njima treba upravo druženja i lijepe riječi. Baš to, to je najbitnije. Pa svakako, ja se... Ništa, hvala gospodine. Hvala i vama što ste našli vremena da posjetite sa nama i vi ste prvi put ovdje u centru. I drago nam je što smo bili dio upravo ovih lijepih riječi. Hvala i vama. Sve najbolje. Živio. Sa nama je ovdje naš Srebreničanin, on je domaćin, on je jedan od ovih hrabrih uposlenika koji ovdje ovako zadovoljno izvršava svoje radne obaveze i evo ja bih predložio da nam se malo i on obrati. Ja znam da je Buljubašić, ali evo opet red je da sam predstavi. Zovem se Esed Buljubašić, rukovodilac socijalne službe i privatnom centru Duje. Ovim putem bi se zahvalio firmi Herceg u ime udruženja Međunarodne forme solidarnosti, a u ime naših korisnika i srebrenika na ovoj tradicionalnoj posjeti za vrijeme Bajrama, gdje je firma Herceg na čelu sa direktorom vlasnim sudom Hercegom redovno obilazi naše korisnike. Ja vam svojim putem još jednom zahvalio na današnjoj posjeti. Ako smijemo samo pitati, možda je malo više privatno, ali evo, znamo da ste ovdje već gotovo 15 godina. Jesmo li... Ne, nismo pogriješili. Blizu ste 13 godina. 13 godina, evo tako smo dobili informaciju. Uglavnom, kakvi su naši sugrađani? Naši sugrađani jako korektni, korisnici, ne pravi probleme, boravi tu zadovoljni sa smještajem i danas su izuzetno, što ste vidjeli pokom posjeta, jako zadovoljni i presretni ovom posjetom naših sugrađana i Srebrenika. Gospodin Suljo je pohvalio kako lijepo izgledaju i zdravo i uhranjeno, a i kažu vrijedni su. Jesu jako vrijedni naši korisnici. Oni imaju obaveze svakodnevne? Imaju, naravno, svakodnevne obaveze imaju i ispunjavaju bez ikakvih problema. Što je najbitnije, znači da su uspjeli se rehabilitovati kako bi trebalo? Jedni većinom su u procesu rehabilitacije, dosta korisnika odlazi na vikende, posjećuju svoje porodice, imaju redovne posjete od svojih srodnika, tako da u tom dijelu nema nikakvih problema. Ništa, gospodine, sad hvala vam, nemojte što zamjerite. Hvala i vam. Vrijedane? Dobar. Ma mora da je Srebrenik. Hvala, vidimo se, živjeli. Hoćete pozdrav jedan? Pozdrav! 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 Pozdrav!